Zdravo i dobrodošla u današnji video. Danas ću sa tobom podijeliti koje to vježbe ne smiješ zanemariti ako želiš povećati gluteus. Slijede kratke smjernice u tablici koliko vježbe ćemo imati, koliko ponavljanja, serija i odmor i krećemo. Prvo ćemo krenuti sa vježbama predaktivacije koristeći elastičnu traku. Prvu vježbu ćemo izvoditi na podu, a zove se sljedeća abdukcija. Dakle, sjesti ćeš na pod u položaju kao što vidiš na video i lagano odmičeš noge u stranu i radimo 20 kratkih i brzih pulsacija. Odmah nakon toga ćemo nastaviti na sljedeću vježbu. Dakle, otići ćeš u ležeći položaj, spojiti ćeš svoje pete i izvodimo frog pumps i gore na vrhu radimo 2 pulsacije i imati ćeš 10 ponavljanja. Također ćeš izvoditi ovu vježbu 3 serije. Vrlo važno kod ove vježbe je to da svoje kukove guraš što više u zrak i da kontrahiraš, odnosno stisneš gluteuse na vrhu. Sljedeća vježba koju koristim u aktivaciji se zove vanjska rotacija iz kuka. Dakle, otići ćeš na bok i iz kuka ćeš rotirati, otvarati svoju nogu na stranu, konstantno održavajući tenziju trake. Nakon toga ćemo odmah nastaviti na sljedeću vježbu koja se naziva školjka. Dakle, istovremeno podižeš svoje kukove u zrak i otvaraš nogu na stranu. Obrati pozornost na stopala, dakle stopalo je na stopalu i istovremeno, znači, dižemo i kukove i otvaramo nogu i možeš odraditi sve serije na jednu stranu ili ako ti je preteško i naporno, možeš se okrenuti i odraditi te vježbe na drugu. Krećemo odmah sa vanjskim rotacijama u kuku, 10 komada. I zatim odmah nastavljamo raditi školjku, 10 ponavljanja i pokušavamo izvaditi ove vježbe jednu za drugom kako bi što bolje zagrijali gluteuse i napravili stres na naše mišiće. Sada prelazimo na glavni dio treninga i prvi dio glavnog dijela ćemo raditi na kabel mašini. Ovu verziju Donkey Kickbacksa možeš izvoditi i u stojećem položaju ako nemaš dostupnu klupicu, ali ako imaš, možeš i na ovaj način jer ćemo imati još bolji opseg pokreta u kuku. Dakle, postavit ćeš kilažu koja tebi odgovara, stabilizirati ćeš svoj trbuh, dakle aktivirati ćeš trbušne mišiće. U trupu si cijela stabilna, nema nikakvih savijanja i pomicanja i samo iz kuka snažno povlačimo nogu prema nazad. Također možeš blago zarotirati stopalo prema van kako bi još pogodili gluteus. Odmah nakon toga nastavljamo sa 10 pulsacija, dakle to su vrlo kratki pokreti. Odmah nakon toga slijedi duga, radnu nogu prebacujemo preko noge koja je na klupi ili na kojoj stojiš i također paziš da se kukovi ne otvaraju i da si što stabilnija u trupu. Imaš 10 ponavljanja. Nakon toga možeš odmoriti i odraditi ponovno ove sve vježbe na istu nogu ili možeš zamijeniti i odraditi na drugu stranu. Prelazimo na sljedeću vježbu koja se zove B-stance mrtvo disanje. Uzeti ćeš bučice koje tebi odgovaraju. Možeš krenuti sa lakšom kilažom i svaku seriju onda možeš povećavati. Dakle, guraš svoje kukove prema nazad na način da tvoji gluteusi dotaknu zid. Koristimo zid kako bi se što više stabilizirali i kako bi bili što mirniji u tijelu i kako bi izolirali taj pokret hip hinge u kuku. Imaš 10 ponavljanja, 3 serije i odradi sve 3 serije prvo na jednu nogu, a zatim ćeš zamijeniti i odraditi na drugu nogu. Pazi da ti utezi ne idu od tijela, već da idu uz noge. Prelazimo na sljedeću vježbu koja se zove dijagonalni iskorak.
Raditi ćemo također u kombinaciji sa lateralnim čučnjom i dvije pulsacije. Uzeti ćeš si dvije girije, sama si odredi kilažu ili dvije bučice. Možeš čak raditi sa jednom bučicom ili jednom girijom tako da držiš ispred tijela. I zakoračiti ćeš dijagonalno u nazad. Zatim kada se vraćaš ne zaustavljaš se u sredini, već odmah nastavljaš u čučan u stranu, takozvani lateralni čučan. Guraš svoje kukove maksimalno na nazad, aktiviraj trbušne mišiće. I kada radiš ove dvije pulsacije, njih ne izvodimo brzo, već sporo i kontrolirano kako bi napravili veći stres na mišić gluteusa i kako bi više aktivirali gluteus. Dakle, odguruješ se od noge kao da se vraćaš u centar, ali zapravo se ne vraćaš, već na trećem ponavljanju ponovno idemo u dijagonalni iskorak unazad. I zadnja vježba koju ne smiješ izostaviti u svojoj rutini ako želiš povećati gluteus je kombinacija mrtvog dizanja, odnosno sumo mrtvo dizanje. Postavit ćeš si kilažu koja odgovara tebi i svakom serijom ju možeš također povećavati. Zauzeti ćeš širi raskoračni stav, hvat je unutar nogu i guraš svoje kukove na nazad, a koljena prema van i radiš 10 ponavljanja, 3 serije i radiš do otkazna, znači svaku rundu ćeš povećavati kilograme. I to bi bilo to za danas. Ako želiš vidjeti napredak i povećati svoj gluteus, uvrsti ove vježbe u svoju rutinu. Nemoj se zaboraviti subscribe-ati na moj kanal. Vidimo se u sljedećem videu.